Organskom proizvodnjom u Pirotskom okrugu bavi se 50 proizvođača. Prvi korak u dobijenju sertifikata za organsku proizvodnju je kontakt sa sertifikacijonom kućom koju je ovlastilo Ministarstvo poljoprivrede. Zatim će ta sertifikacijona kuća tražiti niz dokumenata koji će voditi, uvoditi polako proizvođača u period konverzije koji može da tra, koji traje u suštini tri godina, ali u nekim posebnim slučajevima može da traje i manje. Za početak treba da imaju dokaz koji, dokaz koji naša služba izdaje o neki, da na određenim parcelama nije, tre, nije tretirano ni, nikakvim hemijskim sredstvima. To je početak, a zatim će sama sertifikacija na kuće tražiti dalju dokumentaciju. U okrugu je više stočarskih domaćinstava koje se bave organskom proizvodnjom ili su u procesu dobijenja sertifikata, dodaje Kovačević. Jedino je u Babušnici više zastupljena organska povrtarska proizvodnja. U Poljoprivrednoj i Savetodavnoj stručnoj službi Pirot kažu da se povećava broj proizvođača koji žele da se bave organskom proizvodnjom. Pre svega vidimo uh, potencijal malih gazdinstva, zato što uh, u organskoj proizvodnji najve, najveći deo poslova se obavlja ručno što znači da se radi na malim površinama, ali sami proizvodi organski mogu da budu višestruko skuplji od ostalih proizvoda iz konvencijalne proizvodnje. Neke težnje ministarstva poljoprivrede su da dođemo do 5% ukupnih površina pod organskom proizvodnjom i to, je, to su težnije za naredne godine. Plasman organskih proizvoda je dobar jer je organska hrana skuplja. Država daje subvencije proizvođačima. Neretko to čine i lokalne samouprave koje pomažu u procesu sertifikacije, kaže Kovačević. Poljoprivredna stručna služba savjetodavno pomaže proizvođačima da usavaše proces proizvodnje, olakšaju period sertifikacije i upute ih na sertifikacijone kuće.